Ovoga vikenda odigrano je 20. kolo Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje. Evo svih rezultata. Vihor Bedem 0-4, Graničar Brodski Varoš Šokadija 3-2, Darda Hajduk 1-4, Graničar Županja Zrinski 3-1, Bobote Agrar Vuteks Sloga 0-2, Metalac Željezničar 2-5, Jadran Čepin 1-1, Grafičar Vodovod Našk 5-2. Vrh ljestvice nakon ovog kola ostao je nepromijenjen. Bedem je i dalje prvi. Čepin čvrsto drži drugo mjesto. Zrinski je unatoč porazu u Županji ostao treći. Na začelju je i dalje Osječki Metalac, jedina momčad s jednoznamenkastim bodovnim učinkom. I županijski prvoligaši odigrali su 20. prvenstvenu dionicu. Evo rezultata: Radnički Otok 2-2, Slavonac Komletinci Hašk Sokol 3-0, Zrinski Vrbanja 2-2, Mladost Vođinci Nosterija 3-1, Borac Bobota Slavonac Gradište 1-3, Kroacija Fruško Gorac 2-0, Slavonija Dilj 0-1 i Vidor Matijević Tomislav 0-0. Dilj je zadržao 9 bodova prednosti nad Vođinčanima. Tomislav je i dalje treći, dok se na poziciju broj 4 probio Slavonac iz Gradišta. Na začelju potpuna neizvjesnost, 5 posljednje plasiranih momčadi stisnulo se u razmak od samo 5 bodova. Najugroženiji je Vukovarski Radnički. I za kraj jedna najava za sutra, kada je na programu 25. kolo druge Hrvatske nogometne lige, u kojem nogometaši Cibalije na travnjaku pokraj Bosuta dočekuju momčad Imotskog, koja ih je jesenas u Vinkovcima skratila za 2 boda, odigravši 1-1. Nebesko-plavi su inače u prošlom kolu, odigranom na Veliki četvrtak, iskoristili remi Šibenika u Velikoj Gorici, pa su se gostujućom pobjedom protiv Hrvatskog Dragovoljca primaknuli lideru na samo 3 boda za ostatka. Šibenik sutra, dodajmo i to, igra kod kuće protiv Hrvatskog Dragovoljca, na čijoj je klupi od prošloga petka Davor Mladina, a sve utakmice 25. kola počinju u 16:30.